Većina se čvrstih tijela pri povišenju temperature širi, to jest povećava im se obujam. Pri snizivanju temperature se stežu, to jest smanjuje im se obujam. U ovom smo pokusu koristili svijeću, upaljač, svijećnjak, dvije boce, plutani čep i komad papira. Upaljačem smo upalili svijeću i svijećom zagrijali pletaču iglu pričvršćenu za dvije boce. Kad smo zagrijali pletaču iglu, zavrtila se mala igla, a zatim papir. Time smo dokazali toplinsko širenje pletače igle toplinom. Tijela sastoje od pravilno razmještenih atoma ili molekula, između kojih djeluje sila slična elastičnoj cijevi. Zato građu čvrstog tijela možemo približno predočiti zornom slikom s pomoću kuglica koje su međusobno povezane okruglicama. Molekule u tijelu nasumice titraju oko svojih ravnotežnih položaja. Energija nasumičnog titranja molekula u tijelu je njegova unutarnja energija. Toplinskog širenja betona. Na mostovima se rade metalni čeljasti spojevi koji za vrućina mostovima omogućuju produljenje. U protivnom, moglo bi se dogoditi da most pukne. To je primjer toplinskog širenja čvrste tvari i primjene toga u stvarnom životu. U pokusu smo koristili bimetalnu traku, tj. Foliju, svijeću i svijećnjak. Zagrijali smo bimetalnu traku te postepeno pratili njenu reakciju. Grijanjem bimetala došlo je do savijanja vrpce. Stakleni Cibonin toranj u Zagrebu koji je ljeti viši pak 3 cm.